Dame i gospodo, srdačan pozdrav svima. Dobar dan i dobrodošli na Opus Arenu. Drago mi je vidjeti vas, nije ovo floskula, obično se tako govori, ali ja to moram reći da je zadovoljstvo vidjeti vas u ovolikom broju. To znači da ste i vi itekako znatiželjni, motivirani za sve ono što nam kreće u novoj eri nogometnog kluba Osijek na našem novom, najljepšem i najmodernijem stadionu u Hrvatskoj. Za nas subota 22. srpnja s početkom u 21 sat. Naša momčad domaćin je Slaven Belupu desetljećima prije prelaska na Opus Arenu. Stjepan Tomas, naravno, šef stručnog stožera. Pozdrav našem treneru i kapetanu naše momčadi, Vedranu Jugoviću. Uobičajeno je da treba. Kako mi je momčad stanju sada i fizički spremna to ono što su očekivali uoči prve utakmice prvog kola i hoće li to biti dovoljno za pobjedu nad Belupom? Sigurno da sam zadovoljen gledajući unazad prvog dana, znači početka priprema, pa sve do ove utakmice protiv Belupa. Mislim da smo dobro isplanirali, znači, formu i da smo u jednoj dobroj, u jednom dobrom stanju za prvu utakmicu protiv Belupa, sigurno. Što je zanimljivo ostalo? Na ostale igrače, sigurno da je Pušić došao, da je jedan igrač provjereni koji je igrao dosta utakmica u švicarskoj prvoj ligi. Jedan igrač koji će nam donijeti sigurno jednu novu dimenziju, jednu kvalitetu, podići na veći nivo. Provjereni igrač, iskusan igrač. Svaki igrač, svaki profesionalac se zna nositi sa tim. Da su dosta iskusni igrača i dečki koji su već to prošli ovako i stadione i ovakve atmosfere. I mislim da to neće biti nekakav problem. Imali smo tako jednu lijepu atmosferu protiv Dinama, imali smo protiv Rijeke. Ok, ovo je novi stadion i sve to, ali mislim da ne bi trebalo biti nikakav problem. To bi trebalo biti 12. igrač za nas i jedan podstrek i veći motiv za svakog igrača i za sve nas. Momčad ili suigrači između sebe? O tome, mislim, jel pričate, jel se osjetite, jel ima pozitivne treme, jel komunicirate? Ne, zašto vi pričali? Mi se pripremamo kao za svaku utakmicu i što manje pričamo o tome, to je bolje po meni. Znači, ne trebamo si još raditi jedan dodatni pritisak. Znači, odigrati utakmicu, fokusirati se na ono što smo radili, na protivnika. Takvih travnjaka u Hrvatskoj ligi, jer ja mislim da je Hrvatska liga izuzetno kvalitetna, samo se, mislim, čak premalo do sad i pričalo o kvaliteti travnjaka i uvjetima koje su neki klubovi imali, tako da, vrlo često se pričalo na gradskom vrtu, igramo sporo, igramo ovako, ali stvarno, i taj travnjak je djelomično bio uzrok tome svemu. Ovo je sada stvarno moderan, jedan taj hibridni travnjak, brzi, gdje mi kroz naš rad i kroz sve što smo radili na priprema sigurno imamo u cilju igrati jedan onako brzi nogomet, okomiti, i to je sigurno lakše raditi na takvim uvjetima nego što je do sad u HNL-u bilo na mnogim travnicima. Ne sam uvjeren, nego sam siguran da mi možemo sa ovom ekipom i sa ovim rosterom što imamo i još sa par nekih igrača da možemo pomrziti račune ovim velikima. Ja sam, to je moj, naš cilj i svi dečki od prvog dana, mi smo fokusirani samo na to i ovaj Osijek će biti sigurno ravnopravan sa svim klubovima gore u vrhu.